Ima nešto veličanstveno što kuha iza kulisa, nešto što obećava uzdrmati našu ljubljenu momčad. Komadići se pomiču na nogometnoj ploči, a rasplet ove priče može biti iznenađujući. Budite u pripravnosti za ovaj video jer nešto vrlo veliko dolazi. Ali prije toga, da napravimo dogovor. Kliknite na pretplati se odmah. Pridružite se našoj strastvenoj zajednici i budite sigurni da ćete prvi saznati sve vruće novosti o našem voljenom Hajduku Split. Idemo! Jako smo blizu da ponovno vidimo Ivana Perišića u Hajduku. Prema Metu Barlowu iz Daily Maila, Tottenham je oslobodio hrvatskog igrača da pronađe novi klub tijekom sljedećeg prijelaznog roka. Tottenham je izgledao kao da računa na Perišića za novu sezonu, ali nešto se promijenilo. Ipak, ova vijest donijeće radost mnogim Hajdukovim navijačima. Međutim, ne smijemo se žuriti. Put natrag na Poljud još ima mnogo izazova. Tottenham ne planira osloboditi igrača bez odgovarajuće naknade. Oni su otvoreni za ponude i, bez sumnje, naš predsjednik Lukša Jakobušić i njegov tim morat će biti kreativni kako bi ojačali našu momčad. Postoji opći konsenzus da bi Perišić volio se vratiti, ali, kako se čini, bit će to skup sport za Hajduk. Međutim, kao što kaže poslovica, ništa nije nemoguće. A vi, što mislite o svemu tome? Ostavite svoje komentare u nastavku i nastavimo s ovom raspravom. Iako još niste pretplaćeni, kliknite odmah na gumb za pretplatu kako ne biste propustili nijednu novost o našem voljenom Hajduku Split. Vidimo se uskoro. Ostanite u pripravnosti i čekajte sljedeću vijest.